Dobar dan u vijestima. Od jutra pratimo novu USKOK-ovu akciju koja je na području Međimurja obuhvatila 6 osumnjičenih, među kojima su međimurski župan Matija Posavec i SDP-ov saborski zastupnik Stjepan Kovač. Jasmina Grbavec je u Čakovcu. Jasmina, što se iza tebe događa? Pa evo, prije nekoliko trenutaka nekolicina policije i policijskih službenika došli su u kuću Stjepana Kovača, saborskog zastupnika SDP-a. U tijeku je, pretpostavljamo, pretres njegove obiteljske kuće. Gdje je on točno i da li je on uhićen, još ne možemo znati niti potvrditi. Ono što prema neslužbenim informacijama znamo, da ga se tereti za određene radnje koje su u tijeku i sada ne možemo točno znati što je u tijeku. No, s druge strane, Matiju Posavca, župana, neslužbenost pretresi njegove kuće bili su ujutro, bili su također i u prostorima županije. Nakon toga, vjerojatno, on će u nekom trenutku biti izručen u USKOK-u, biti u USKOK-u i tamo ispitan. Njega se navodno tereti za određene radnje, za navodno primanje mita od 10.000 kuna kao i pogodovanje zaposlenju dviju osoba. Pratit ćemo i dalje što će se zbivati ovdje ispred njegove kuće. Evo što nam je rekao ujutro u telefonskom razgovoru. Moram reći da sam zatečen i iznenađen jer ne znam o čemu se uopće radi. Znači, do danas kad sam počeo primati poruke na mobitel onaj novinskih članaka, znači portala, da smo župan Matija Posavec i ja uhićeni, me iznenadilo jer ja sam se baš vozio u grad na kavu. Ne? I čekam da mi neko nešto javi, ja nemam razloga zabrinutosti jer Matija i ja stvarno nikad nismo radili nešto ono više zajedničko. On je radio županijske poslove, a gradske. Glavni ravnatelj policije Nikola Milina potvrdio je za što se osumnjičeni terete. Radi se o koruptivnim kaznenim djelima, radi se i o nadležnosti, kao što znate, USKOK-a, tako da policija u koordinaciji s USKOK-om sada provodi potrebne radnje i dokazne radnje. O ukidanju zastupničkog imuniteta Stjepanu Kovaču jednoglasno je odlučilo saborsko mandatno-imunitetno povjerenstvo. Ukinut je na zahtjev USKOK-a, a predsjednik i potpredsjednica povjerenstva pojasnili su zašto. Radi se o kaznenom dijelu trgovanja utjecajem iz članka 295 Kaznenog zakona. Kolokvijalno gledano, rekao bih da se radi o zlouporabi državnog aparata sa slanjem lažnih poruka. Ja sam dobila poziv na sjednicu mandatno-imunitetnog povjerenstva gdje smo sada nakon sjednice dobili informaciju oko toga što Stjepanu Kovaču stavlja na teret, a to je da je fingirao sadržaj SMS-ova u kojima se njemu prijeti. Podsjećamo, Stjepan Kovač je u vrijeme predizborne kampanje za lokalne izbore imao policijsku zaštitu zbog tvrdnje da prima prijetnje smrću. O tome je govorio pred kamerama u svibnju ove godine uz podršku stranačkog vrha. Evo snimke. Najbolji od tih je Štef Kovač. Zato puna podrška, ali puna podrška i tome što je unatoč svemu što mu se događalo ostao čovjek. A to ne možete niti kupiti, niti potkupiti bilo kakvim novcem. Štef, hvala ti i svaka čast. Ja malo emotivno na to diram, reagiram jer stvarno smatram da je familija nešto najsvetije i da se ispred takve stvari ne bi trebale događati, barem ne u Čakovcu i u Međimurju. Koronavirus ubrzano se širi. 1042 su nova slučaja. Na bolničkom liječenju su 552 pacijenta, od kojih 59 na respiratoru. Preminulo je još 8 osoba. Samo od ponedjeljka do danas zabilježili smo više od 4000 novozaraženih. Ne možemo biti taoci necijepljenih, poručuju iz stožera uz najavu da razrađuju nova pravila vezana uz COVID potvrde. U Ministarstvu zdravstva pripremamo nove dvije sigurnosne mjere kojima bi se u zdravstveni sustav uvela upotreba EU COVID digitalne potvrde
ili odgovarajući dokaz o preboljenju, odnosno cijepljenju ili testiranju. Premijer vlade Andrej Plenković cijepio se i drugom dozom AstraZeneca nakon preboljevanja COVID-a, što je objavio na svom Twitteru. Svojim primjerom pozvao je sve građane na cijepljenje uz poruku "Čuvajte svoj život". A o suzbijanju epidemije govorio je i predsjednik Zoran Milanović, koji je ustvrdio da apsolutna sigurnost ne postoji i kako je vrijeme da se završi priča o COVID-u koju slušamo već godinu i pol dana. Života bez rizika nema. Isto tako života bez bolesti nema. Napravi sve što možeš, iskoristi nevjerojatan uspjeh znanosti, cijepi se pa se cijepi još jednom. Želimo iskorijeniti COVID, to je nemoguće. Očito je nemoguće. U susjednoj Sloveniji gotovo je 1000 novozaraženih koronavirusom u posljednje 24 sata, a projekcije govore da će epidemiološka krivulja i dalje rasti. Odlučeno je da će se zaposleni u državnoj upravi morati cijepiti ili predočiti potvrdu da su preboljeli COVID-19. U suprotnom neće moći raditi sa strankama. Negativan test na koronavirus za njih više neće vrijediti. Američki predsjednik Joe Biden najavio je nove mjere koje predviđaju obvezno cijepljenje za većinu federalnih zaposlenika, te cijepljenje ili redovito testiranje za sve djelatnike tvrtki s više od 100 zaposlenih. 80 milijuna Amerikanaca još nije cijepljeno nijednom dozom, a jesen se bliži. Što još čekate? Cjepivo je besplatno, sigurno i odobrila ga je Agencija za hranu i lijekove. Više od 200 milijuna Amerikanaca primilo je barem jednu dozu. Imali smo razumijevanja, ali naše je strpljenje pri kraju. Vaše odbijanje sve nas je mnogo stajalo, pa vas molim da učinite pravu stvar. Sjedinjene Američke Države sutra obilježavaju 20 godina od terorističkih napada u Njujorku koji su promijenili svijet. Američki predsjednik već je naložio skidanje oznake tajnosti s nekih dokumenata povezanih s napadom 11. rujna, što su od njega tražile obitelji stradalih. Moj suprug Ron bio je na 94. katu drugog tornja i nazvao me kako bi mi rekao da je upravo vidio eksploziju na zgradi pokraj. Bio je potresan prizorima. Rekli smo si, volim te, isključili telefone i otprilike 3 minute poslije vidjela sam kako je njegova zgrada eksplodirala. Od tada više ne gledam svijet istim očima. Razočaranje sporošću obnove nakon potresa ne kriju ni građani, a ni predsjednik Fonda za obnovu Damir Vanđelić. Vladin drugi program mjera pomak je u pravom smjeru, kaže Vanđelić, ali naglašava da zakon o obnovi treba temeljito izmijeniti i objediniti administraciju kako bi bila efikasnija. Naime, iz Ministarstva graditeljstva u fond je u posljednja 3 tjedna, kaže, došlo ukupno samo 6 odluka o izvršenju. Ta dinamika bi trebala biti 20, 30, 50 odluka tjedno minimalno, da bi obnova išla nekakvim razumnim rokom. Ovim tempom obnova zaista će trajati oko 270 godina, kad gledate prosjeke. To naravno da nije prihvatljivo, ali ako je 270 godina, a mi želimo u 10 do 12 godina završiti, znači da mi moramo 20 puta ubrzati izdavanje odluka. Više od 580 dana je prošlo od potresa, ne da se učinilo malo, nego se nije učinilo ništa u Zagrebu, dakle nije obnovljena niti jedna kuća, niti jedna zgrada. Mislim da je to potpuno porazno. U ponedjeljak počinje popisivanje stanovništva koje se provodi svakih 10 godina. Velika je novost to što građani imaju mogućnost samopopisivanja putem sustava e-građani. Digitalno popisivanje bit će omogućeno 13. do 26. rujna, a nakon toga na teren izlaze popisivači. Svi građani koji se samo popisuju u popisu stanovništva koriste jednu od vjerodajnica koja je dostupna putem e-građana, znači 25 vjerodajnica trenutno dostupno. Kućanstvo se treba dogovoriti ukoliko je samo popisivanje, osoba koja ima vjerodajnicu, bit će referentna osoba. Od 27. rujna kreće terensko popisivanje, dakle klasičan način popisivanja. Međutim, kako smo rekli, s obzirom da se radi o digitalnom popisu, popisivači ovaj puta neće imati papirnate obrasce nego prijenosno računalo.
Suverenisti su danas i službeno predstavili dvoje novih članova u svom saborskom klubu, Miroslava Škoru i Vesnu Vučemilović. S njima, kažu, dijele iste vrijednosti, a najavljuju veliki sabor na kojem će se četiri stranke ugasiti i pridružiti suverenistima. Miroslav Škoro nije mogao izbjeći pitanja o svojoj bivšoj stranci i kolegama. Ja stvari ne doživljavam osobno. Ne doživljavam ih zbog toga što politika to ne podržava i mislim da politika to nije. Jedan je moj osobni odnos i definitivno ću teško u budućnosti oprostiti nekim ljudima koji su toliko grubo išli povrijediti ponovo i mene, a posebice moju obitelj. Taj dio priče će ostati između nas kao ljudi. Međutim, u političkom smislu smatram da u Domovinskom pokretu ima vrlo kvalitetnih ljudi i mislim da smo dobro surađivali, mislim da smo postigli neke značajne rezultate i nadam se i radujem se budućoj suradnji. Ovim putem možemo pozvati sve one koji osjećaju isto ono što i mi osjećamo u tom domoljubnom nacionalnom smislu, da nam se priključe. Prostorije su nam iznimno male ured, ali kada čeljad nisu bijesna, niti kuća nije tjesna. 17. i 18. rujna održat će se obilježavanje 30. obljetnice bitke za Vukovar. Tim povodom u Vukovaru je za građane i vukovarske branitelje pripremljen bogat dvodnevni program. Koncerti, postav taktičko-tehničkog zbora, odavanje počasti svim poginulima, ali i preleti krila Oluje. Obilježavanjem bitke za Vukovar odajemo zaslužno priznanje svim hrvatskim braniteljima, svim sudionicima obrane grada heroja. Prilika je to da u Vukovaru uz brojne komemorativne skupove kroz godinu ove dane obilježimo dostojanstveno i s ponosom. A u Vukovaru je danas izabrani najpolicajac. U natjecanju na zahtjevnoj stazi dugoj 35 km sudjelovalo je 59 policajaca i 7 policajki. Najveće vještine pokazao je Krešimir Šimić, zapovjednik interventnog voda, interventne policije iz Slavonskog Broda, koji je prvi stigao na cilj. Ja sam inače dijete poginulog branitelja. I danas jako, jako puno emocija na stazi. Nadam se da smo mi mladi glasnici onih malih ratnika koji su branili ovaj Vukovar. Evo, oprostite mi o suzama, ali mislim da si mogu to danas dopustiti. I prije kraja pozivamo vas da i večer provedete uz naš program i američki film Safe Haven. Kada je pronašla što je željela, I just wanted to let you know that I've ended up somewhere safe. Sustiglo ju je ono. I need to find her. Od čega je pobjegla. Have you seen this woman? What, is this some kind of a joke? You should stay here and face whatever this is. Utočište. Večeras. U 20.10 na prvom. Bile su to vijesti. Hvala što ste bili uz nas. Ugodan vam ostatak dana. Vremenski uvjeti povoljni su za vožnju, pojačanje promet na gradskim cestama i